Desetak dana dobili smo odluku o sufinanciranju našeg projekta revitalizacija dvorca Inke u općini Rasinja. To je projekat ukupne vrijednosti oko 13 milijuna i 100 tisuća eura, od čega su prihvatljivi troškovi tog projekta 12.800. Po ovom programu ministarstva koji financira takve projekte, mi bi trebali dobiti oko 10 milijuna i 100 tisuća, što znači da bismo razliku trebali i hoćemo osigurati iz vlastitih ili nekih drugih izvora. 13 milijuna eura je zaista jedan respektabilan iznos s kojim namjeravamo, dakle, taj dvorac obnoviti i urediti. Namjena bi bila, znači, osnovna nekakva naša zamisao, da to bude jedno od točaka razvoja kontinentalnog turizma u smislu, dakle, određenih turističkih ponuda tipa wellness centara sa smještenim kapacitetima, ali još nekim drugim sadržajima. I kažem, kao rekao bih, jedna od točaka koja bi ovaj prostor županije, dakle središnji prostor županije, na neki način turistički probudila. Ima jako puno potencijala, ali uvijek se mora doći do toga da neko to pokrene. A mislim da taj projekat je u jednoj svojoj sveukupnosti idealan za tako nešto. Obzirom na još neke projekte koji se u tom prostoru realiziraju iz sektora energetike i ugostiteljstva, mislimo da to može postati takav jedan centar, strogo specijaliziran. Tu će biti naravno i kongresne dvorane koje će omogućavati takove stručne skupove iz određenih, dakle, sektora. I sve ukupno, evo, planiramo u nekih sljedeće 2 do 3 godine da ćemo to okončati i taj projekat, dakle, dati na korištenje svima onima koji to već desetljećima očekuju.